Hartmann Hrvatska dio je svjetske korporacije sa sjedištem u Danskoj, koja je specijalizirana za razvoj, proizvodnju i prodaju ekološke ambalaže od oblikovanih papirnih vlakana. Hartmann papirna ambalaža nalazi se u Koprivnici i bavi se proizvodnjom ambalaža za jaja načinjenih od oblikovanih papirnih vlakana. U osnovi se radi o recikliranju otpadnog papira u nove svrsishodne proizvode. Godišnje se preradi 12.000 tona otpadnog papira koji se plasira većinom u izvoz. Godišnji kapacitete tvornice su 240 miliona komada jedinica na godinu. Zapošljavamo 200 ljudi te imamo godišnji promet od 100 miliona kuna. Uz snažne financijske rezultate ostvaren je i visok stupanj društveno odgovornog poslovanja. Tvrtka posjeduje certifikate za kvalitetu, ekologiju, zdravlje i zaštitu zaposlenika te društvenu odgovornost. U proteklih 10 godina proizvodnja i prodaja su udvostručeni, a izvoz je povećan čak 2,5 puta. Izniman uspjeh postignut je na tržištu jugoistočne Europe gdje je ostvareni tržišni udjel veći od 60%. Tržišna prisutnost nam je u jugoistočnoj Europi, to sačinjava 12 država bivše Jugoslavije, Albanije, Grčke, Moldavije, Rumunjske, Bugarske i Turske. Osim na to područje, Hartmann Hrvatska otprema robu i u velik dio ostalih europskih država s ukupnom prodajom orijentiranom gotovo 90% na izvoz. Istodobno 95% ulaznih vrijednosti je s hrvatskog tržišta, čime se domaći resursi uspješno plasiraju u izvoz. Proizvodni asortiman sastoji se od 12 različitih komercijalnih pakiranja za jaja te 18 različitih transportnih pakiranja za jaja. Budući da Hartmann Hrvatska uglavnom proizvodi pakiranja za jaja koja nude u širokoj paleti boja te reprezentacijom s direktnim tiskom ili kolor etiketama, prošle godine po prvi put u Hrvatskoj organizirali su obilježavanje Svjetskog dana jaja u Koprivnici. Svjetski dan jaja obilježava se svaki drugi petak u listopadu. Hartmann podržava taj događaj zbog toga jer želimo promovirati bolji imidž jaja te bolju suradnju sa lokalnom zajednicom. I ove će se godine u središtu Koprivnice, a u organizaciji Hartmana i Samita Komerca, održati još jedna promocija te zdrave namirnice. Stoga dođite 15. listopada i pridružite se slavlju jajeta uz atraktivan program i dakako zanimljiv jelovnik od jaja.